Svjedočanstva iz Domovinskog rata. Vilim Karlović, hrvatski branitelj i sudionik obrane Vukovara, pretočio je u knjigu Preživio sam Vukovar i Ovčaru. Ovaj branitelj jedan je od sedmorice preživjelih s Ovčare. Kao 20-godišnjak napustio je mirni obiteljski život u Zagrebu i uspješnu sportsku karijeru zamijenio ulaskom u prvu gardijsku brigadu Tigrovi i obranom Vukovara. Moja knjiga svjedoči o Božjem djelovanju u mom preživljavanju. Preživio sam dva najveća vukovarska stratišta, prvo Ovčaru pa Vele Promet. Svjedoči o Božjoj ljubavi, milosrđu, dobroti koju je dobri Bog pokazao spašavajući me, ali isto tako svjedočim i o žrtvi, patnji i stradanju našeg naroda 91. godine u Vukovaru, ali isto tako i ta žrtva na neki način blagoslivlja uz gospodina Boga Isusa Krista našu domovinu. Ovaj branitelj jedan je od malobrojnih koji je preživio pokolj na Ovčari i Vele Prometu, a potom izlostavljanja u Vukovaru te premlačivanja u logoru u Srbiji. U tim trenucima vjera je bila njegov jedini oslonac i spas. Jedino što sam imao u tim teškim trenucima kada sam bio u beznađu i kada sam trebao biti pogubljen nekoliko puta, bio je dragi Bog i bilo je vjera i povjerenje u njega da će on učiniti ono što je najbolje za mene. Čak i u trenucima kada sam se pomirio sa ovozemaljskim životom, vjerovao sam da moja nada nije izgubljena i da sigurno imam se čemu radovati ako završim ovozemaljski život. U jednom trenutku, 1993. godine, odlutao je od Boga i 15 godina lutao bespućima grijeha. Kako sam kaže, griješio je po svih 10 Božjih zapovjedi i načinio svih 7 smrtnih grijeha. Nisam ja bio puno različit od tih krvoloka. I tada shvaćam u stvari da se i meni puno prašta. Naravno, i dalje ne mogu. I onda nalazim recept što Isus kaže kako ćeš. Ima tamo o trsu i lozama kada Isus govori, pa kad kaže bez mene ne možete učiniti ništa. Naravno, daj Bože da nikada nitko ne mora prolaziti ovako teška iskustva oprosta. A oprost ne znači ravnodušnost prema zlu, oprost ne znači zanemariti zlo. Oprost prije svega blagoslivlja nas koji možemo oprostiti, ističe ovaj branitelj. Oprost ne znači nema veze što ste nam učinili. Oprost je istina. Oprost sam doživio, nažalost, dubinu oprosta sam doživio u svom teškom trenutku pada kada zbog ubojstva sam u zatvoru i jedino što dobivam u tom trenutku u Remetinec je ova knjiga, baš ova sveta knjiga Biblija od mog kuma Vite Šopića iz Zadra i krećem po starom receptu upoznati Krista, prvo Krista pa sve ostalo, a u biti Krist je od početka do kraja. I u Evanđelju nalazim trenutak Isusa s križa, oprosti im oče jer ne znaju što čine. Nakon toga nalazim svetog Stjepana gdje isto govori ne uzmi im oče ovo za zlo. Shvaćam u tom trenutku da je to bit blagoslova života svakog čovjeka, a i domovine. Karlović se jednom prigodom u Beogradu našao u razgovoru s neprijateljskim vojnikom koji mu je rekao kako se u hangarima u kojima su držali zarobljenike čula glasna molitva. Taj vojnik je svojim, kako ih je on nazvao, saborcima rekao: poslušajte kako oni mole, mi nemamo šanse dobiti rat. Oni su tad u pobjedi, gledamo realno, oni su pobjedili bitku, oni su u euforiji pobjede. Oni čak nama govore idemo na Vinkovce, idemo na Osijek, idemo do Zagreba. I u tom trenutku taj vojnik izgovara tako proročke riječi. Mi nemamo šanse dobiti ovaj rat, poslušajte kako oni mole. I mi znamo kako je rat završio. I mi znamo koliko smo mi sami, svako od nas bio u čudesnim situacijama koje smo trebali izgubiti, a nismo ih. Dobri Bog je bio uz nas. Naše krunice, naš Isus na prsima, naša crkva je molila, naše bakice, majke, tolika bezbrojna zrnca krunice su izmolila. I mi se trebamo vratiti tome povjerenju. Potresnim svjedočanstvom zapisanim na više od 400 stranica, ovaj hrvatski branitelj želi poručiti da uz vjeru i nadu uvijek postoji bolje sutra.